Radim u bolnici. Ja sam doktorica. Kod mene u bolnicu dolazi puno ljudi. Volim i stare i mlade ljude, ali najdraža su mi djeca. Trenutno je u bolnici jedan dječak koji ima 4 godine i jedna djevojčica koja ima 6 godina. Dječak se igra s igračkom cijelo vrijeme, a djevojčica čita knjigu. Uči čitati i pisati jer će krenuti u školu za 2 mjeseca. Kad ozdravi, dječak će ići u Ameriku s mamom. Jučer je došao u bolnicu jedan čovjek i rekao da se ne osjeća dobro. Pitala sam ga što mu je, ali mi nije znao objasniti. Rekao je da ne može jesti i da pije samo vodu. Shvatila sam što mu je. Nije vam ništa, rekla sam mu. Samo ne želite ići na posao, jel da? Čovjek je rekao da to nije istina, to je laž. Ali tada je došla njegova žena i rekla: doktorice, točno je, nije mu ništa. Samo želi ostati doma, gledati TV i čitati novine. A ja moram kuhati, prati suđe, prati veš i čistiti kuću. Ne mogu više. Dala sam im savjet. Idite na odmor. Idite na more. Možete putovati u Italiju, Španjolsku, Portugal, pa i u Japan. Samo nemojte ostati u Hrvatskoj. Trebate promjenu. Dobro, rekli su, otići ćemo iz grada na 1 mjesec. Ma ne, radije na 2 mjeseca. Zapravo na 3 mjeseca. Trebamo odmor. Bit ćemo na odmoru od lipnja do rujna, od 6. do 9. mjeseca. Blago njima. A ja? Kad ću ja ići na odmor? Cijelo vrijeme sam na poslu. Od ponedjeljka do petka, a nekad i vikendom. Želim imati slobodno vrijeme da mogu ići na kavu s prijateljima, šetati u prirodi, voziti bicikl ili ići na plivanje. Jedino što trenutno mogu je ići doma, skuhati ručak i piti kavu. Dome, slatki dome.
Radim u bolnici. Ja sam doktorica. Kod mene u bolnicu dolazi puno ljudi. Volim i stare i mlade ljude, ali najdraža su mi djeca. Trenutno je u bolnici jedan dječak koji ima 4 godine i jedna djevojčica koja ima 6 godina. Dječak se igra s igračkom cijelo vrijeme, a djevojčica čita knjigu. Uči čitati i pisati jer će krenuti u školu za 2 mjeseca. Kad ozdravi, dječak će ići u Ameriku s mamom. Jučer je došao u bolnicu jedan čovjek i rekao da se ne osjeća dobro. Pitala sam ga što mu je, ali mi nije znao objasniti. Rekao je da ne može jesti i da pije samo vodu. Shvatila sam što mu je. Nije vam ništa, rekla sam mu. Samo ne želite ići na posao, jel da? Čovjek je rekao da to nije istina, to je laž. Ali tada je došla njegova žena i rekla: doktorice, točno je, nije mu ništa. Samo želi ostati doma, gledati TV i čitati novine. A ja moram kuhati, prati suđe, prati veš i čistiti kuću. Ne mogu više. Dala sam im savjet. Idite na odmor. Idite na more. Možete putovati u Italiju, Španjolsku, Portugal, pa i u Japan. Samo nemojte ostati u Hrvatskoj. Trebate promjenu. Dobro, rekli su, otići ćemo iz grada na 1 mjesec. Ma ne, radije na 2 mjeseca. Zapravo na 3 mjeseca. Trebamo odmor. Bit ćemo na odmoru od lipnja do rujna.
od 6. do 9. mjeseca. Blago njima. A ja? Kad ću ja ići na odmor? Cijelo vrijeme sam na poslu. Od ponedjeljka do petka, a nekad i vikendom. Želim imati slobodno vrijeme da mogu ići na kavu s prijateljima, šetati u prirodi, voziti bicikl ili ići na plivanje. Jedino što trenutno mogu je ići doma, skuhati ručak i piti kavu. Dome, slatki dome.